accusation. Sjedneš kraj mene. Dobro. Ne još! O, oprosti. Djeco moja, zahvalimo za ovu divnu hranu. Zahvalimo i za prisutnost ovog hrabrog mladića u čije ime večeras slavimo. Nemojte, gospodine, ja nikada nisam učinio ništa vrijedno počasti. Prvo si spasio Siporu iz Egipta, a zatim obranio moje mlađe kćeri od razbojnika. Misliš da to nije ništa? Čini se da ne znaš što je vrijedno počast. Kon ni tu tapiseriji, što zlatnim sjajem sja, ti ne znaš svoju svrhu, cijelu sliku sam otkala zna. I kamen što krasi sami vrh, gore moćne tu, je li važniji ili bolji od kamenja na dnu? I zato ni vrijedno života svog nećeš vidjet sam, jer kratak je ovaj ljudski vijek. Al važan si ti, važan si ti za Božji plan. U pustinji jedan izvor svjež, zlata vrijedi znaj, a pastir uvijek bit će za izgubljeno janje kraj. Kad nemaš što izgubiti, ni nad glavom nemaš krov, to možda je početak gdje se rađa život nov. I je li mjera života tvog biti bogat, lijep ili jak, ili sreća što nekom drugom daš? Ti saznaćeš sve, ti saznaćeš sve kad dođe dan, jer važan si ti za Božji plan. I zato dijelimo s tobom sve, mada skroman naš je dom, jer kada nemaš ništa, imaš sve na svijetu tom. A promjena pun bit će život tvoj, bio prosjak ili knez, i kada koreke ne znaš sve, plesi sa mnom. Ne, ja, zaplesat ne, moraš ne. Ples. Zaplesat moraš ples. Svog nećeš vidjet sam, ali dobro znaj da za nas je tu velik Božji plan. Važan si ti, važan si ti za Božji plan. Volim te, Sipora.